Slavica sinoć je bilo mjesto za susret s japanskom kulturom. Domaćoj publici i organizaciji Japansko-hrvatskog društva prikazan je dokumentarni film o predanosti viziji i volji u očuvanju japanskog blaga. Mi organiziramo Hokichi Hanawa World Movement, znači svjetski pokret. To je priča, dokumentarni film o čovjeku koji je oslijepio kada je imao 7 godina, a za života je ostavio pisano djelo od 670 knjiga i tekstova. I zapravo je to jako inspirativna priča i mi vjerujemo da to ide puno više nego samo granice Japana kao kulture Japana, nego daje poruku svima nama da je granica samo u našim mislima ili u našim glavama, a da čak i ljudi koji imaju hendikep mogu napraviti tako nešto, tako da svi mi koji smo možda, ajmo to na neki način reći, bez nekih hendikepa, da imamo neograničene mogućnosti. Neograničene su mogućnosti i u spajanju tradicionalne odjeće s japanskim kimono materijalima, a što se moglo vidjeti u kreacijama japanske dizajnerice, čija je modna revija prethodila projekciji filma, a koja je poželjela surađivati s hrvatskim dizajnerima. A evo i zašto je Dubrovnik odabran kao jedno od mjesta svjetskog filmskog pokreta. Pa mislimo da Dubrovnik je ne zaobilazan kao takav zbog svoje kulture i zbog svoje, rekao bih, duge povijesti u kojoj se različite kulture susreću, miješaju i idu dalje. Tako da evo ga. I nam je jako drago što smo zadnju destinaciju stavili Dubrovnik, koja će biti opet početak prema drugim destinacijama, a već smo počeli planirati projekcije u Sloveniji, poslije toga će biti Bosna i Hercegovina, onda bi trebala biti Francuska pa Kanada. Japanska filmska ekipa nastavlja svoj boravak u Hrvatskoj, a o svom gostovanju snimit će kratki film u svrhu promocije svake hrvatske festivalske destinacije. Snimamo film o Hrvatskoj i o projekcijama. Zapravo ideja je širenja priče o Hokichi Hanawi, koji je Japanac, ali uz to snimamo film, znači svake projekcije i hrvatskih destinacija koje ćemo prikazati kao turističku destinaciju. I taj film koji će biti možda 30 minuta, 40, to ćemo vidjeti, ali to ćemo puštati na svakim budućim projekcijama, ali i na svim poznatim SNS kanalima. が結構あの街中でやったんですよね。で結構あの何も知らない。Hrvati su inače jako otvoreni, jako su pristupačni i nekako jako dragi. Dragi i nakon svakog filma ih pitamo komentare i stvarno vidimo da su gledali film ozbiljno i da su razmisli. Da imaju svoje baš mišljenje o tome što im se donijelo. Redatelj prikazanog filma, kao i ono koji se snima u Hrvatskoj, je prvi put ovdje, ali izvršnom producentu Hrvatska je itekako poznata, jer je gorljivi obožavatelj Luke Modrića. A, mimo se, jo. Ja sam navio od početka i dok sam bio u Hrvatskoj, cijelo vrijeme sam nosio Modrića. I naravno, gledao sam utakmicu i na kraju je u zadnjim sekundama smo primili gol i stvarno mi je žao što je Hrvatska izgubila. Je li tih 8 minuta bilo opravdano produžetaka? Aha, ja sam imao najdom, ja sam stvarno htio da Hrvatska pobjedi i mislim da nije bilo rezona ili razloga da se dobije 8 minuta produžetaka. Eduard Tripković Katajama na čelu je ureda Hrvatske turističke zajednice u Japanu od njegovog osnivanja, a otkrio nam je koliko u zemlji izlazećeg sunca znaju o Hrvatskoj. Pa znaju sve više. Ja sam bio prvi i zapravo jedini direktor i znaju sve više, sad u zadnje vrijeme znaju jako puno što se tiče nogometa. Što znaju za Modrića, znaju za hrvatsku reprezentaciju, isto tako Mirko Filipović Krokap je bio prije jako popularan, znaju za tu čeloz. A što se tiče turizma, sve ih više prepoznaje, znači Dubrovnik je tu najpopularniji uz Plitvička jezera. I mnogi koji dođu se, mogu bih reći, zaljube u Hrvatsku i onda postanu ponavljači, znači dolaze nekoliko puta.
E sad, što je ono što njih najviše oduševi zapravo u Hrvatskoj i što je ono što bismo mi trebali sačuvati kako bi nam gosti s tih tržišta dolazili još i više? Pa vjerujem da autentičnost Hrvatske je, da li je to kultura, tradicija, gastronomija, znači ostati svoj i nuditi ono što najbolje imamo. A isto tako, mislim, ja vjerujem da je destinacija, da je najbitniji čovjek u destinaciji, jer svi mi kad putujemo vidimo lijepe stvari, ali pamtimo destinacije gdje smo upoznali nekog, gdje smo pričali s nekim. Znači, čovjek je taj koji je prije svega osnova turističke destinacije. Edo, kako ga prijatelji zovu, po ocu je Hrvat, a po majci je Panac. Nismo mogli odoljeti, a ne pitati ga po čemu bi za sebe rekao da je tipični Hrvat. Pa po načinu razmišljanja, prije svega, jer sam tu živio 13 godina, išao sam u cijelu osnovnu školu, u srednju školu, prije toga sam bio ovdje i poslije toga. I nekako sam najviše vezan uz Hrvatsku, evo ga, tako da nekako, evo ga, rekao bih da sam Hrvat. A što ono što biste možda trebali usvojiti od Japanaca, što bi bilo dobro? Pa bilo bi dobro, možda oni su jako precizni, mogu bih reći, jako unaprijed planiraju puno stvari u svim detaljima, tako da nekako ja bih rekao da je najbolja taj mik zapravo između njihove ozbiljnosti i hrvatske mogućnosti u zadnji trenutak nekako se snaći napraviti da sve bude dobro. Dubrovčani su sinoć uživali u filmskoj biografiji velikog učenjaka kroz priču koja počinje u engleskom Cambridgeu, gdje se danas čuva zbirka od 670 svezaka japanske nacionalne povijesti i književnosti, koju je za života prikupio uglavnom tako što ih je pamtio dok su mu ih drugi čitali.